Tragedija u Blagaju, utopio se dječak u rijeci Buni. A vas, vijesti bih. 13. maj, 19.46. Na licu mjesta je obavljen uviđaja, više detalja bit će poznato kasnije. Foto, ilustracija u Blagaju južno od Mostara. Danas se, kako saznajemo, u poslijepodnevnim satima dogodila tragedija, kada je trogodišnje dijete upalo u rijeku Buni i utopilo se, potvrđeno je za portal Avaza iz MUP-a Hercegovačko-neretvanskog kantona. Riječ je o dječaku, kojeg su građani, prema prvim informacijama, pokušali spasiti, ali nažalost nisu uspjeli. Na licu mjesta je ekipa hitne pomoći, nakon što je dijete izvučeno iz vode, pokušala reanimaciju, ali uprkos njihovim naporima mogli su samo konstatirati smrt. Na licu mjesta je obavljen uviđaj, a više detalja bit će poznato kasnije. Prosvjedna akcija, je li ovo najneobičniji kafić u Zagrebu? Ugostitelj goste poslužuje u rupi, došli su i raskopali mi sve. Jutarnji, vijesti Zagreb. 13. maj, 19.50. Zagrepčani imaju priliku popiti kavu u vjerojatno najneobičnijem kafiću u Hrvatskoj. Neke kafiće posprno zovu rupa, ali ovaj je svoju terasu doslovce smjestio u rupu. A iza svega, naravno, stoji birokracija. Na zagrebačkom Vrbiku već je 3 desetljeća kafe bar Smart. I onda je, kako nam je ispričao vlasnik Nenad Škondrić, prije nekoliko dana stigla teška mehanizacija. Bez ikakve ranije obavijesti raskopali su mi terasu. Uklonili su žardinijere sa cvijećem. Nakon što su napravili rupu, nitko se više nije pojavio. Nema radnika, nema strojeva. Tada sam odlučio da ću u rupu staviti stolove i posluživati goste ovdje, govori nam Nenad. Kafe bar Smart u rupi, novinar Jutarnjeg u rupi kafe bara Smart. Kafe bar Smart ističe kako je pokušao dobiti objašnjenje od gradskih službi, ali uzalud. Cijelo naselje nasmijao je svojom odlukom da goste poslužuje u rupi. Stolovi su lijepo uređeni, na svakom se nalazi svijećnjak, sve je vrlo uredno i lijepo, i da nismo u rupi, čovjek bi rekao da smo na klasičnoj terasi. Stanovnici Vrbika se zaustavljaju, fotografiraju, mnogi se raspituju što se dogodilo. Rupa je ograđena velikom crvenom trakom koja bi trebala spriječiti ulazak na mjesto građevinskih radova. Stoga smo se, kako bi ušli, morali probiti između traka. Nenad nam govori kako je ova njegova prosvjedna akcija bila nešto na što je primoran. Ugostitelji su još od izbijanja pandemije izloženi velikim pritiscima, nisu smjeli raditi, terase su bile zatvorene i sada je napokon došlo ljepše vrijeme. Došli su i raskopali sve bez da su mi poslali i jedno slovo. Već 30 godina postoji ova terasa. Svake godine moram slati zahtjev za obnovu dozvole. To sam napravio i ove godine, poslao sam sve dokumente i fotografije prostora. Poslao sam ih još u travnju, nema nikakvog odgovora. A onda su se stvorili bageri, ogorčen je Nenad Škondrić. Pitamo ga strahuje li da bi zbog njegove akcije mogla reagirati inspekcija. Neka samo dođu. Imam im što reći. Nikome ne smetam, samo pokušavam raditi svoj posao. Naši gosti uvijek su ovdje dobrodošli i uvijek se dobro osjećaju. Mi smo kvartovski kafić, ljudi dolaze godinama jer znaju da će ovdje biti dobro ugošćeni. Svi se poznajemo, atmosfera je kao obiteljska, kaže. Brine se da bi rupa mogla ovdje ostati i do kraja ljeta jer, kako kaže, radnika nema nigdje na vidiku. Ističe kako ga najviše smeta činjenica što mu nitko nije najavio radove, niti mu je dao bilo kakvu informaciju da će se oni odvijati. Tu je i kolegica koja ima restoran, prošle godine obnovila je terasu i uložila mnogo novca. Sada ju je morala rezati radi toplovoda. Tko će nadoknaditi štetu? Pita se. Pitanje je koliko će rupa opstati kao ugostiteljski objekt. Inspekcije će vjerojatno odraditi svoj posao, no do tada će stanovnike Vrbika nasmijavati ovaj jedinstveni prosvjed zagrebačkog ugostitelja koji samo želi raditi. Legija stranaca, hrvatski Hansen, uzeo drugo državljanstvo i stigao u novu strašnu momčad europskog rukometa. Jutarnji, SN Sport Mix rukomet, rukomet reprezentacije. 13. maj, 19.54.
Xavi Pascual trener je Dinama iz Bukurešta i reprezentacije Rumunjske. Prošle godine s Barkom je upisao baš sve pobjede u sezoni i za rumunjsku stvarnost je čovjek promjena. U sastav je doveo Sorha Indoa, Nantesa, Bisingera, Mamduha, a od sljedeće sezone tamo će biti i Ali Zin iz Barce, Stanislav Kesparek, Čeh iz Meškova i Dejan Manaskov, Makedonac iz Vezeprema koji je tu vijest zasad demantirao, ali ne i potpuno negirao. Dakle, vrlo jaka momčad vrijedna Lige prvaka. No, to nije sve. Rumunjska reprezentacija je drugi plan, a državljanstvo Rumunjske posljednjih dana dobili su iranski vratar Said Heydared i naš šuter Ante Kuduz, 27, pa ih se može očekivati i u žutom dresu uskoro. I tu vjerojatno nije kraj, jer Xavi je odlučan vratiti sjaj rumunjskom rukometu nakon dugo vremena. Ante Kuduz inače, Kuduz je po drugi put u Dinamu, u Bukurešt je stigao 2018. godine, tamo proveo 3 sezone i 2 put bio proglašavan najboljim igračem lige. Bio je i najbolji Dinamov strijelac u Ligi prvaka, a zbog osebujnog izgleda i ubojitog šuta mediji su mu nadjenuli nadimak Hrvatski Hansen. Prošle godine otišao je u Vardar, a sada se ponovno vratio u Dinamovu momčad punu stranaca u kojoj on to više nije. Naime, po tamošnjim propisima, u momčadi može biti 8 stranaca, a Kuduz je sada rumunski državljanin. Rumuni ga mogu pozvati i u svoju reprezentaciju, no pitanje je koliko je to realna opcija. Da bi zaigrao za Rumunjsku, trebalo bi proći 3 godine od Kuduzovog posljednjeg poziva u hrvatsku vrstu. Neki su zamjerili izborniku Hrvoju Horvatu što ga nije vodio na ovogodišnje europsko prvenstvo, i to nakon što je par mjeseci ranije utrpao 9 komada velikom Kijevu. Možda u Bukureštu potvrdi kvalitetu i dobije pravu priliku i u hrvatskom dresu. Bio sam dio najveće afere u HNL-u. I danas tvrdim da sam nevin otišao u pakao zatvora. Indeks Sport. 13. maj 1951. Apsolutna legenda domaćeg nogometa i četvrti najbolji strijelac u povijesti HNL-a je osoba koja je 3 mjeseca provela u zatvoru nakon što je pravomoćno osuđena za umiješanost u namještanje utakmica. Riječ je o Miljenku Mumleku, danas 49-godišnjem treneru juniora Varaždina. Više od njegovih 107 golova zabili su samo Joško Popović, 111, Igor Cvitanović, 126 i nedodirljivi Davor Vugrinec, 145, u profesionalni nogomet zagazio je za vrijeme rata, a najveći dio karijere proveo je u Varteksu, koji je u 90-ima pod vodstvom pokojnog predsjednika Anđelka Herjavca uspoređivan s Manchester Unitedom. S varaždinskim klubom prezimio je u kupu kupova, ostvarivši jedan od najvećih europskih uspjeha hrvatskih klubova, koji će Dinamo dohvatiti tek 2 desetljeća kasnije. Svjedočio je neviđenim sudačkim krađama, fantastično izvodio slobodne udarce, pa nakon svega mjesece i godine provodio na naslovnicama kao najpoznatije ime afere Offside u kojoj je 10 ljudi optuženo za namještanje utakmica. Mumlek je u velikom intervjuu za Indeks govorio o svojoj juniorskoj momčadi koja će protiv Dinama igrati finale kupa, počecima Varteksa i njegovu raspadu nakon smrti predsjednika Đelca, kako su zvali Herjavca, zatim Samiru Toplaku i smiješnoj priči koju je doživio kao njegov cimer, pa i povijesnim ogledima varaždinskog kluba protiv Hirenvina, Molorce i Aston Ville. Negirao je i negira bilo kakvu upletenost u namještanje utakmica, te je ispričao što je povikao prema tribinama kada je zabio gol Dinamu, i to nakon što je, prema njegovim riječima, odbio namjestiti utakmicu i na te kriminalne radnje motivirati svoje suigrače koji u Varteksu 2010 mjesecima nisu primali plaću. Čole me zovu suigrači i ljudi iz Varaždina. Taj sam nadimak dobio kao klinac, kada sam počinjao igrati nogomet. Fizički sam zaostajao za svojom generacijom, no bio sam među talentiranijima, a tada su od uzrasta bili samo pioniri i juniori. Ja, žgoljavi i mali kikač s prevelikim dresom, trenirao sam s juniorima, od kojih mi je jedan dao nadimak Čole. Nisam se odmah naviknuo, ali ostalo je do danas. U Belgiji nisu mogli izgovoriti moje prezime, zbog čega su me ondje zvali Miki. Moj je život podređen nogometu. Najvažniji događaj u danu, tjednu i mjesecu uvijek je nogomet. Mislim da je to greška jer obitelj pati.
Srećom, imam strpljivu suprugu koja mi je uvijek bila potpora. Imam ambiciju biti najbolji čime se god bavim. Nisam razmišljao da sam zbog treninga bio zakinut jer su događaji poput maturalne večeri i brojnih svatova bili periferija mojeg života. Svemu tome nisam pridavao veliku pažnju. Moj mentalni sklop nije kao u normalne osobe. Nekome takvi događaji jesu bitni. Meni nisu. U počecima karijere jesu me ili nisu voljeli. Jedan dio tribina mi je fučkao, a drugi me volio. I onda sam igrao kako bih se dokazao onima koji me ne vole. Koliko sam samo puta kući išao suznih očiju jer su mi fučkali zato što nisam uklizao na jednu loptu ili zato što me trener mijenjao. To me izgradilo. Problem mi je shvatiti djecu koja nisu na razini na kojoj sam ja bio. Sport im nije život i uživancija, nisu mu podređeni. Jednom dijelu on je obaveza ili budući posao, a drugi se nisu pronašli i shvatili kako mogu puno toga ostvariti. Ne mogu izabrati prioritete. Trening bi im trebao biti centralni dio dana, a utakmica tjedna. Njima je, na primjer, najvažniji događaj u danu odlazak kod zubara i namještanje proteze. Obaveze će si posložiti neovisno o treningu. Treniram 25 juniora, a do sad su svi došli reći da imaju sate u autoškoli, ispit, izlete. A isto se događa s utakmicama. Nije mi drago kada dođu s takvim upitima, ali razumijem jer će malo njih uspjeti. No možda ih nekolicina neće uspjeti baš zbog toga. U konačnici, želim im olakšati. Važno je znati komunicirati s njima, koga podići, koga spustiti. Vjerojatno mladi danas nisu puno drugačiji nego prije, ali ja sam stariji. Tada nisam razmišljao kao sada. Kvaliteta je uvijek bila na zavidnoj razini. Imamo dobre igrače, ali nemamo ekstra kvalitetu. Možda imam visoke kriterije jer sam igrao protiv odličnih igrača ili zato što su mi uspijevali potezi koji drugima nisu. Opet, dobro djelujemo kao ekipa iz koje netko iskoči. Školu Varaždina uvijek hvale. Naš stil je takav da moraš nešto odigrati. Publika u Varaždinu zna što je dobar nogomet, vjerujem da je jedna od zahtjevnih u Hrvatskoj. Nije toliko bitan rezultat koliko je bitna igra. Rezultat će doći, premda se nekad izgubilo. Isto je vrijedilo kada sam ja počinjao. Juniore pretežno čine igrači sjeverne Hrvatske, uz povremeni dolazak onih koji su prošli druge škole nogometa te nekako došli ka nama. Dosta nam je igrača uzeo Slaven Belupo kada je klub bio u raspadu. Seniori su nam u drugoj HNL te je teško dati priliku mladima kada se stalno boriš za naslov ili za ostanak. Varteks je igrao Međurepubličku ligu Jugoslavije. Kada je počeo rat, preko noći uvedena je prva Hrvatska liga. Imali smo sreću što su Tvornica i bivši Levije stajali iza kluba. Anđelko Hrđavek, koji je kasnije postao predsjednik Varteksa, bio je veliki zaljubljenik u nogomet. Imao je menadžerske karakteristike, njegov uzor bio je Manchester United. Preko noći Varteks je postao profesionalni klub. Dobili smo medicinsku službu, opremljenu ambulantu, spavaonice, dobivali smo jesti cateringom ili odlazili u restoran, uređena je škola nogometa. U suradnji s današnjom gospodarskom školom oformljen je razred namijenjen sportašima. Djeca iz cijele Hrvatske dolazila su ovamo, bila smještena u domu, pohađala školu i trenirala u Varteksu. Par godina nakon toga bili smo juniorski prvaci. Uspinjali smo se, već smo 1993, /94, izgledali kao pravi klub, kao obitelj, iako primanja nisu bila ni blizu Dinama ili Hajduka. Glavni dio seniorske ekipe bio je s ovoga područja. Kada bih danas svojeg sina morao poslati u Vinkovce na utakmicu za vrijeme rata, bila bi me frka. Tada nisam bio svjestan opasnosti koje smo se izlagali. Morali smo živjeti. Računao sam da se ništa neće dogoditi ako je netko garantirao sigurnost. Nisam razmišljao o tome hoćemo li morati trčati u skloništa. Moji su se roditelji vjerojatno bojali, ali situacija je bila takva. Recimo, za vrijeme prvenstvene utakmice s Cibalijom u Našicama čuli smo kako granatiraju mjesta do grada, dok smo prije utakmice s Osijekom u Donjem Miholjcu vidjeli bljeskove eksplozija.
S druge strane, spavali smo u hotelu u Bizovačkim Toplicama, u kojem je u zidu bila rupa od granate. Međutim, uopće nismo razmišljali o tome da bi se nešto moglo dogoditi. Igraš, treniraš, natječeš se. Nisam razmišljao o tome kako će rat utjecati na moju karijeru i hoću li uspjeti. Radio sam najbolje što sam mogao. I danas, kada sam trener, ne razmišljam o tome hoću li možda jednog dana biti trener Dinama. Idem dan po dan. Uvijek smo se nadali. Spremali smo se da će nas pokrasti, a nadali da neće. Nekad jesu, nekad nisu. Po pitanju kupa osoba stvarno mora biti uvjerena da je u pravu kako bi nešto takvo napravila. Ili ne smije imati srama. Nogomet je danas kamilica kakav je nekad bio. Situacija je bila takva da sudac domaćinu mora dati prednost. Igralo se grublje, suci nisu štitili igrače, nije bilo toliko kamera ni utakmica na TV-u pa se više moglo utjecati na utakmice. To se počelo mijenjati krajem 90-ih, kada si na gostovanju mogao očekivati rezultat i normalnu zaštitu suca. Tako su i manji klubovi mogli ostvariti pobjedu u gostima. Osjećali smo da smo, kao Vartex, bili blizu Dinama i Hajduka. Nije bilo sezone u kojoj ih nismo pobijedili. Bitno je što je u ligi bilo više klubova. Najbolji igrači nisu bili koncentrirani u par klubova. Svaki je imao po jednog dvojicu velikih nogometaša. Nisam slušao priče jer sam se bavio nogometom. Varaždin se poslije nije borio za naslov, pitanje je hoće li ikad. Nismo bili pravi kao tijekom ostatka prvenstva, možda nas je sputao pritisak. Ali stvari koje su se događale na toj utakmici. Bili smo svjesni što bi se moglo dogoditi, ali nismo računali da će biti baš tako. Na Davoru Vugrincu nije dosuđen čisti penal, recimo. Nemoguće je da se danas takve stvari ne sviraju. Iako nismo osvojili naslov, ljudi su nas u Varaždinu dočekali kao prvake. Osjećali smo se kao moralni pobjednici. Bolje je bilo pustiti jer bismo poludjeli da smo se zamarali. Brzinu i znanje iskoristio je na maksimalan način. Uz njega smo mogli igrati s visokom linijom. Toplak bi sve stizao pokriti. Rano je prestao igrati zbog problema s koljenom. Ima trenerski gen koji donosi rezultate, doduše, ne ekstremne. Nije za podcijeniti. Kamo je god došao, napravio je pozitivan pomak. Možda je problem što atmosferu ne može dugo držati kako bi se uspeli prema višim pozicijama. Teško je reći zašto ga nisu uzeli za trenera Dinama ili nekog drugog kluba. U Gorici je imao par pobjeda pa par poraza. Ona će ga vjerojatno odrediti, iako je iskusan trener. Imam li o Toplaku neku priču? Naravno, imam ih sto recimo, bili smo cimeri, a on je mjesečario. Spavam, a on se usred noći diže preko mene i govori nekome nešto u kutu. Ujutro ga pitam što mu je bilo. A on, kaj, uopće se ne sjećam. To se dogodilo x puta. Sve do Dinama prije par godina bili smo jedini hrvatski klub koji je prezimio u Europi. Sjećam se, protiv Rudara igrali smo početkom ljeta. Sunce, vrućina, tvrdi teren. Bili su agresivni, s par hrvatskih igrača iz BiH, mogli su nam u gostima i zabiti, dok smo kod kuće bili bolji. Nismo znali kakvi smo u odnosu s europskim klubovima. U Nizozemskoj je protiv Heerenveena cilj bio ne izgubiti. Mislio sam da nećemo proći centar. No nismo bili impresionirani, imali smo prostora. Osjetili smo da bismo ih kod kuće mogli pobijediti. Na početku uzvrata nismo bili opasni, ali smo se u nastavku podigli. Imali smo snage, odjednom nam blato i teren nisu smetali. Hrabra cura Danči se dobro oporavlja, iako još uvijek prima infuziju, pravi je mali borac i ne predaje se. Jutarnji, Vomio aktualno. 13. maj, 19.51. Dobre vijesti stižu iz pulskog akvarija. Glavata želva Danči, koja im je stigla prije desetak dana, dobro reagira na terapiju. Ne samo to, nego je i već drugog dana boravka kod njih uspjela zaroniti. Unatoč tome što još uvijek ne konzumira hranu, nego prima infuziju, na hranu ipak reagira što je odličan pokazatelj prema daljnjem oporavku.
Nadamo se da će vrlo brzo nakon završetka terapije, svoju rehabilitaciju nastaviti u vanjskom bazenu NP Brijuna, kažu iz akvarija. Danči je stigla iz Dubrovnika. Nađena je na potezu Boninovo, Denče, prema kojem je dobila i ime. Kornjača je nakon pošto su je pronašli prenoćila u Dubrovačkom akvariju te je sljedeći dan transportirana katamaranom, Krilo Lux, u Split. Veterinar Mario Gavranović pregledom je utvrdio da ništa nije progutala i da nema vanjskih ozljeda. No, bila je neuhranjena, u lošem stanju i oči su joj bile upaljene. Zbog toga je odmah poslana u Pulu, gdje je smještena na jedinicu intenzivne njege, gdje se radi na tome da se što prije oporavi. Danči! Prstenje, narukvice s briljantima. Nikolini Pišek video je ostavio abnormalno skupocen nakit. 24/7, showbiz vesti. 13. maj 19.51. Voditeljka je pre 2 godine, kada je sa suprugom pokradena na letovanju, govorila o svom nakitu te velikoj svoti novca koju su sa sobom poneli u kešu. Srpski istoričar umetnosti i suprug voditeljke Nikoline Pišek, preminuo je 8. maja i sahranjen je juče, na Novom groblju u Beogradu. U javnosti se dosta govori o njegovoj imovini, te kome će ona nakon njegove smrti pripasti, s obzirom na to da je bio veoma imućan. Inače, Vido je sin Miše Grofa, uglednog i jednog od najbogatijih srpskih antikvara. Iako se još uvek ne zna šta je sve Ristović posjedovao u svom vlasništvu, te šta je stekao u zajednici sa Nikolinom, o skupocenom nakitu voditeljke se često pisalo u medijima. Posebno o njenom vereničkom prstenu, za koji je pokojni Ristović iskeširao 15.000 evra. Inače, moj bračni prsten, čak i da ga imam, ne bi ga detektovali kao bračni prsten jer ga ne nosim. Dobro, u zadnje vreme ga čak i nosim često, ali ni moj suprug, ni ja nismo nešto konvencionalni i ni on ga ne nosi. Ali ja svoj bračni prsten jako volim, tako da ću ga zadržati čak i ako se razvedem, rekla je jednom prilikom Nikolina. A post shared by Nikolina Pišek, Nikolina Pišek, također, kada je par, pre 2 godine pokraden, tokom letovanja u Hrvatskoj, tom prilikom su sa sobom imali skoro 68.000 evra u kešu, ali i nakit u vrednosti od 200.000 evra. Ovo je tada zaprepastilo javnost, a voditeljka je objasnila zbog čega je na odmor nosila skupoceni nakit, te toliko keša. Suprug je podigao novac iz jedne banke u Splitu jer potpisujemo ugovor za kuću u Zagrebu i to je trebala da bude kapara. Što se tiče nakita, ne znam čemu drama. Žena sam koja obožava nakit i volim da ga menjam. Zašto ja to ne bih nosila sa sobom ako je moje vlasništvo? Vido je pak strastveni ljubitelj satova, to mu je ljubav, rekla je tada Nikolina. 24/7 među nestalim nakitom našlo se nekoliko komada koje je Nikolina rado nosila. Ženski prsten Cartier Panther, 25.000 evra, narukvica Cartier Love s briljantima, 40.600 evra, opart prsten 375 CT, belo zlato, vrednosti 65.000 evra, piše Nova. Edin Džeko za Avaz, žao mi je što neću biti na Osimovoj sahrani. Avaz, nogomet. 13. maj, 19.42. Edin Džeko foto, agencije kapiten naše reprezentacije iz milanskog Intera. Edin Džeko za manje od godinu osvojio je 2 trofeja s Interom. No, na pitanje je li ispunjen cilj, odgovorio je, cilj je odbraniti Scudetto, a o ispunjavanju ciljeva možemo pričati tek na kraju sezone, rekao je Džeko u ekskluzivnom razgovoru za Avaz i dodao, nije još ostalo mnogo i nažalost ne zavisimo od nas samih, ali prvenstvo je pokazalo da niko ni za koga ne može sa sigurnošću reći da će osvojiti bodove. Zato i jeste ovako zanimljivo. Mislim da godinama iza nas, prvenstvo nije bilo zanimljivije, što daje posebnu draž. Što se tiče trofeja sa Interom, to je jedan od razloga zbog kojeg sam došao u Inter, ostvarili smo pobjede protiv Juventusa u oba finala i presretan sam, jer sam imao priliku ponovo podići jedan trofej. Osjećaj je odličan i nadam se da ću na kraju sezone uspjeti podići još jedan pehar. Džeko s trofejom Kupa Italije foto, agencije kako vidite rasplet sezone u Italiji.
gdje je Inter prosuo bodove za prvo mjesto. Imali smo nekoliko neplaniranih kikseva i gubili bodove, tamo gdje nismo smjeli izgubiti. Međutim, to je šarm ovog prvenstva. Nismo sretni i zadovoljni, jer smo svjesni da smo sami otvorili priliku drugima da budu nama rame uz rame. U par navarata smo držali sudbinu u svojim rukama, ali nekoliko nesretnih situacija nas je koštalo gubitka bodova i sada zavisimo od drugih. U seriji se situacija mijenja iz kola u kolo, tako da niko sa sigurnošću ne može reći da će na kraju biti prvi, uprkos prednosti koju ima. A post shared by Edin Dzeko, dolazak u Inter, bar iz našeg ugla, bio je pun pogodak. Kako vi gledate na to? Već sam to rekao. Znao sam gdje dolazim, znao sam koliko me žele vidjeti u svom timu i nisam pogriješio. Sve što se do sad izdešavalo, to mi potvrđuje. Uživam u igranju u dresu Intera i uživam u trofejima koje smo osvojili. Nakon još jedne naporne sezone, korona sezone, slijedi Liga Nacija, u najtežem terminu. Kako gledate na kalendar UEFA, s obzirom na to da naredna sezona počinje ranije zbog Mundijala? Nisam jedan od onih koji kritikuje ili hvali napravljen raspored. Navikao sam godinama igrati u zgusnutom rasporedu i na to gledam samo kao nešto što se mora odigrati. Naravno, posebne emocije donosi igranje u dresu reprezentacije i nekako jedva čekam da pokušamo napraviti neki dobar rezultat. Biće naporno i teško, ali ništa teže nego prije. Džeko u dresu reprezentacije bih foto, arhiv kako vidite trenutnu atmosferu u i oko našeg državnog tima. Nama igračima treba podrška, a posebno se to odnosi na novu generaciju koja će još godinama nositi dres reprezentacije. Njima je potreban vjetar u leđa, jer kvalitet postoji, ali da bi dobili na samopouzdanju, moraju osjetiti podršku. Stariji igrači su u reprezentaciji, bukvalno, prošli sve moguće, pa smo se navikli nositi i sa pohvalama i sa kritikama. To nas je ojačalo, ali uvijek je lakše funkcionirati kada te neko podržava. U subotu ćemo se oprostiti od legendarnog Ivice Osima, izgubili smo čovjeka koji je bio priznat od cijelog svijeta. Fudbal je njegovim odlaskom itekako osiromašen i žao mi je što neću biti na sahrani, a porodici Osim ovim putem želim izraziti svoje iskreno saučešće, zaključio je Džeko. Veliki sukobi u Jerusalimu, policija sa pendrecima i suzavcem na sahrani ubijene palestinske novinarke, foto.kosa/video. 24/7, Svet vesti. 13. maj 1948. Stotine ljudi okupile su se pre sahrane ispred bolnice Pravden Josif u istočnom delu Jerusalima. Hiljade ožalošćenih okupilo se danas na ulicama Jerusalima da bi prisustvovali sahrani istaknute palestinske novinarke Shirin Abu Akle, koja je ubijena u sredu dok je izveštavala o vojnoj raciji u gradu Dženinu na zapadnoj obali, a izraelska policija upotrebila je suzavac i pendreke, zbog čega je nakratko bio ispušten kovčeg. Sahrana je održana dan nakon što je u memorijalnoj povorci hiljade ljudi stiglo u Ramalu na zapadnoj obali, preneo je CNN. Tanjug Kosa Crtica AP Kosa Crtica Maja Levin. Stotine ljudi okupile su se pre sahrane ispred bolnice Pravden Josif u istočnom delu Jerusalima, gdje se nalazilo telo Abu Akle. Muslimani su obavljali molitvu petkom, a ožalošćeni su uzvikivali "Pešice, pešice", zahtevajući da se kovčeg Abu Akle prenese peške iz bolnice do Grčke pravoslavne crkve, gdje je planirana služba, a zatim do mesta sahrane. Izraelska policija bila je postrojena ispred bolnice, a policijske blokade su postavljene do i od bolnice. Ožalošćeni su izneli Abu Aklen kovčeg iz bolnice, ali su naišli na snažan otpor izraelske policije koja ih je primorala da telo prevezu automobilom. Ispaljeni su zvučna bomba i suzavac, javili su novinari CNN. Palestinsko-američka novinarka Al Jazeera bila je istaknuti glas širom arapskog sveta, prenoseći, kako su mnogi govorili, glas palestinske patnje i njihove težnje za slobodom. Izbio ogroman požar u fabrici papira i celuloze Neitran Hayat. Kliks, vijesti Crna Hronika. 13. maj,
19:48. U fabrici papira i celuloze Natron Hayat u Maglaju, danas poslije podne došlo je do velikog požara, potvrđeno je za Kliks, ba. Kako su nam rekli iz profesionalne vatrogasne jedinice Maglaj, gašenje požara je u toku, a učestvuju sve raspoložive jedinice. Požar je ogroman, učestvuju sve raspoložive jedinice. Priskočili su nam u pomoći vatrogasci iz okolnih općina Zavidovića, Žepča, Doboja. Također, uključila su se i komunalna preduzeća, a pomažu i građani, kazao nam je dežurni u PVE Maglaj. Dodao je da informacija o povrijeđenim još uvijek nemaju obzirom da još traje gašenje požara. Još nemamo te informacije, vjerujte, ogroman je požar, dodao je. Više informacija o uzroku požara bit će poznato nakon što se on stavi pod kontrolu i ekipa obavi uviđaj. Ganja Majterov rekord. U subotu lovi 44:0, glavna je konkurencija Bivolu i Beterbijevu u poluteškoj kategoriji. Jutarnji Fikcitek 1 i Box. 13. maj 19:46. Tek mu je 30 godina, a boksač meksičkog podrijetla Gilberto Ramirez već je odradio 43 borbe iz kojih je do sada izašao neporažen. Nedavno se podigao u polutešku kategoriju u kojoj je već odradio nekoliko borbi, a sutra ga čeka 32-godišnji njemački boksač Dominik Bosal koji je u svoje 34 nastupa upisao 32 pobjede. Bosal je trenutno rangiran kao 18. boksač poluteške kategorije na Boksrec ljestvici, a stilski također odgovara Ramirezu. Borba nije za nikakvu titulu, a boksački fanovi već dulje vrijeme iščekuju da Ramirez pronađe nekog adekvatnog protivnika u poluteškoj kategoriji. Ramirez je svojevremeno držao pojas po VBO verziji super srednje kategorije koji je osvojio 2016. godine u borbi protiv Artura Abrahama. Obranio ga je 5 puta prije nego je odlučio otići u kategoriju iznad. Smatra se da je i više nego spreman za napasti pojas, ali izgleda da se on još uvijek uhodava u polutešku kategoriju pomno birajući protivnike prije nego pređe na viši nivo. Ostalo mu je još samo 7 borbi za odraditi da dostigne Majterov rekord od 50 pobjeda bez poraza, no put koji će morat preći za to je i više nego zahtjevan. Tu su aktualni prvaci Dmirt Bivol i Artur Beterbijev koji su ipak malo veći zalogaj naspram protivnika koji je imao u super srednjoj kategoriji. Boksrec ga trenutno svrstava na 4. mjesto poluteške kategorije, a iznad njega su samo Bivol, Beterbijev i Kelam Smith. Mnogi mu zamjeraju što u 43 borbe koliko ih je odradio nije imao niti jednog protivnika iz top klase. Najteži ispit do sada mu je bio protiv Artura Abrahama, koji je u trenutku njihove međusobne borbe već bio na zalasku karijere.